Novi selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine Sergej Barbarez danas je prvi put u svom mandatu okupio igrače, a uoči predstojeći prijateljski utakmica protiv Engleske i Italije. Zmajevi su tokom dana dolazili na Iliđu gdje je zakazano okupljanje, a večera su 18 sati održan je prvi trening u Butmiru. To je ujedno povratak reprezentacije BiH u trening centar fudbalskog kluba Sarajevo, nakon što su prije dva mjeseca zahladili odnose kluba iz glavnog grada BiH i Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine, što je na kraju rezultiralo time da Zmajevi nisu trenirali u Butmiru duela baraža s Ukrajinom. Pokušati vratiti taj kult reprezentacije, pokušati vratiti taj ponos što smo imali, pokušati vratiti vjeru naših žitelja ove države, naših navijača, jednostavno pokušati napuniti stadione, kao što je bilo to i prije. Znači, ti razlozi su prvi, to nam je neki plan A, a sve ostalo, kao što ste rekli, rezultat, naravno da igramo i rezultata, ali nećemo ga toliko uzimati u obzir. Sad za ove dvije utakmice, naravno da idemo da pokušamo nešto učiniti. Barbarez će s igračima u Butmiru trenirati i naredna tri dana, a u nedjelju će put Newcastle, gdje će u ponedjeljak biti odigrana prijateljska utakmica s Engleskom. Pa sigurno da je nešto posebno i sigurno da se osjeti neka posebna atmosfera. I evo, kao što smo već pričali, mislim da je neko pozitivno ozračje napokon pred oko reprezentacije. I kažem, mislim da treba vremena, jer vidimo koliko novih igrača ima, novi stručni stožer, puno je novih ljudi. Ja mislim da je najbitnije dati vremena. Kogod misli da idemo u Englesku i Italiju sa opisanim porazom unaprijed, misli da ne treba nić. To jesu utakmice i teško je očekivati neki spektakularan rezultat, ali svaki profesionalni sportaš, ne samo u nogometu, nego i u ostalim sportovima, mislim da mora imati ambiciju težiti tome da ostvari najveće ciljeve koje su mogući u tom sportu. Tako da i mi sami mislim da se moramo tako postaviti. Već utorak slijedi put u Pizu, gdje će Zmajevi trenirati sve do nove prijateljske utakmice, ovaj put sa Italijom. Duel sa aktuelnim prvakom Europe na rasporedu je 9. juna.